Pozdrav svima. Danas je 6. septembar 2020. godine. Ja sam malo izašao da vidim da li je moguće naći šta od gljiva. Evo ovdje da vam pokažem u jednom mjestu gdje ja čisto dođem i dočkujem. Ako ponesem sebi nešto i ovdje lagano, lijepo. Opusti se čovjek. Sa ovog mjesta se vidi čitava planeta. Lijepa hladovina. Vjetrić tako. Čista uživancija. Pogled je perfektan. Nema se šta reći stvarno. Stvarno je prilijep. Malo ću jesti ovdje pa ću nastaviti dalje. Da vidimo može li se šta naći. Odlijeva. Čujemo se kasnije. Pogledajte ovu životat. Blago je pokraj samom putu. Ovdje je jedna, dvije. Evo ovdje još tri. Gledajte životat. Pokraj samom putu, znači niko prolazi pokraj niko ništa. Pet komada. Slučajno, prolazim i vidim. Prelijep. Ajde mrave do duša. Ovo je sve dobro. Vidimo ovdje kakve su ovdje, su vrijedne. Dobre. Vidimo i malo ovamo još. Šta? Hopa! Ovamo je vrlo ništa. Uj, spavu. Kod god kreniš paučinja. Da, pa ništa ovam. Samo ovam pokraj put. Rodila jabuka. Jedna do flaša, jedna. Nema smeća gdje nema. Znači, ne moraš ti doći nigdje da smeća. Pa ljudi ima ljudski bas, popije svoj bacuš. Pa ljudi ima ljudski. To sve u sobu ne basiš, ne? Tako. Eto narode, to bi bilo to za danas. Našao sam par vrganja, ali su osušili se skroz. Tako da nisam htio da ih snimam. Nije se imalo šta ni snimam, što kažu. Onaj. I našao sam ovaj blag, nisam ni ubrao. Tako da idemo dalje, vidjet ćemo u narednim danima šta će biti, kako će biti, da li će biti kiše
Neće. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Čujemo se naravno. Pozdrav svima.